Ne svakidašnjeg pitanja, ne svakidašnjeg i odgovora odnose se pre svega na jednu osobu koja uopšte ne veruje u karte, ne veruje u ništa što se tiče okultnog. Prati New Age pokret koji je by the way čisto pravljenje para i čisto gubljenje vremena. Ne znam u stvari o čemu se tu radi, ali evo jednog odgovora na takvoj osobi koja je new age, tako samo sebe naziva, mada je ona old age. Ovdje se pokazuje da je old age. Šta da je kažem? Ako ne veruje, situacija iz ovog prvog preseka je vrlo kratka i jasna. Osoba koja baš i nije tako slatka kao što se predstavlja, predstavila mi je totalno lažnu situaciju o sebi. Ja u njoj ovdje imam jasnu sliku koje šta je. Svi su drugi krivu za njenu sudbinu. Uh, sudbina njenog odnosa naravno sa osobama koje su bliske nije dobra, nije uopšte običavajuća. Uh, to vidimo iz ove, ovih ovdje uh, postavki karata koje meni jasno govore da osoba ne da ne trudi da se prilagodi, vidite ovdje. Ona, ona čak i upravo, uporno tere neke stvari uh, po svome, ne znam ni samo zašto, za, zato što misli da je pametnija od drugih, ali evo, ovo je dokaz da ona nije pametnija, da postoji pametnija osoba od nje. Naravno, ona je u jednom zavisnom položaju. Kada se bude pametila, verovatno će taj zavisan položaj da prekine. Jer, evo i sami vidite, nijedna karta, sam ove karte, puno reći, puno priče, puno gluposti, self-worth, njena njeno osjećaj vrednosti, Njen, a, njena percepcija sam sebe je da ono mnogo vredi ja ne mislim tako ovo je karta koja meni govori da to nije tačno i da treba da se pogleda u ogledalo i da a, ne misli da se novce može da kupi sve a, nažalost je to tako, bilo od, od uvek pa biće i sada bez obzira koliko je novac sada naročito sada jako bitan Vidim ovdje u nekim posjetama razmenima, nekim mišljenja, konsultacija. Znate, ne veruje astrologu, numerologu, govori gadosti o njima. Ali ona, znate, minira jedan svoj horoskop, minira svoju dobru situaciju sa uh, lošom vibracijom. Njoj ne može ni jedan astrolog, numerolog, tarot, tumač da pomogne. Pogledajte je ovdje. Ona već i sama sebe bukvalno minira kroz ove dve karte. Ajde da ostavimo ovdje. Evo, ove dve karte govore o njoj. Da ona u stvari nema uopšte osjećaj gdje. je. Ona je izgubila totalno kompas. Ja ne znam. Ajde da prihvatim tu New Age uh, New Age business ja bi to tako nazvala. Koji je propao davno. Evo vidite. Uh, ona ima neke ljude oko sebe koje naravno nju i ne vjeruju sumnjaju nju i naravno da je neće dozvoliti da ona raspolože nekim sredstvima jer ona nije neko ko je uh, osoba od poverenja, neko ko zna što radi, neko tko je u materijalnom svetu. Jer sve te njene uh, škole koje ona završava mora neko da plati. I one se ne plaćaju tako što ona mantra i tantra i uh, doziva i vabi i, i š, lepi sliku na frižider nego to mora neko da plati, a nikako da se dozove pameti. Sticam okolost, te uopšte ne otvoram njoj, nego jednoj njoj bliskoj osobi. Zamolila me za nju. Evo, tačno, ovo mi je karta. Zamolila me za nju, I sad ona sve to zna i da ja ne kažem, a ovo je samo potvrda da je ovaj neko ko... Ona se neće toga nikako... Kako bih rekla? teško iz te sekte izvući. To je sekta. To je sekta. New Age sekta. Tako da je to tako. Šta sada da radimo? Znate, ja ne mogu da kažem da je to pokret. Kada je to taj pokret, evo sekta. Meni to ova karta potvrđuje. I znate, oni njoj ima mnogo para mogu uzeti. Uveć su je uzeli. Uveć su je nazad tri godine dobro opljačkali. Šta da kažem? Njoj treba advokat, treba je psiholog, treba je psihoterapeut, treba je a, finansijski savjetnik. Njoj treba dosta toga. Njoj trebaju u stvari vodiči kroz život. Njoj treba osoba koja će biti ovlašćena da brine o njoj. Zamislite, to je osoba oko 30 godina. Šta reći više na ovo? Sve sam rekla, video sve kaže, karte, postavke kažu, karti, žena, onda zove se pameti. Nažalost, ovo je samo osoba zabrinuta za svoju blisku osobu. Šta da je kažem? Što preuzmi nekoga da se brine o njoj, jer o njoj kako je krenulo, ona će vas ugurati u propast, u sektu, u, u dugove, u gubitak, će sve što ima i jasno ti je dokle može da daleko ode. To je to.